Fakultet u srcu Zagreba na kojem učiš rješavati izazove u kemijskoj industriji i zaštiti okoliša. Kako? Znanjem o zelenoj tehnologiji, novim materijalima, obnovljivim izvorima energije, nanotehnologiji, antitumorskim lijekovima i puno šire. Ako zvuči kao nešto za tebe, dobrodošao na FKIT, Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije. Na našem fakultetu možeš odabrati jedan od 4 studija. Kemijsko inženjerstvo, primijenjena kemija, kemija i inženjerstvo materijala, ekoinženjerstvo. Više informacija o svakom smjeru pronađi na našem webu i našoj brošuri. Ako nam se pridružiš, od početka pa sve do kraja studija možeš očekivati potporu. Za Brucoše imamo organiziran Buddy projekt u kojem student starije godine pomaže pri svim početnim studentskim izazovima. Istu podršku možeš očekivati i od stručnih i dragih profesora koji svoje znanje znaju prenijeti studentima. Predavanje i vježbe se prilagođavaju onome što je stvarno bitno za struku i tvoj budući posao. Zato tijekom studija puno vremena provodiš u laboratorijima u kojima primjenjuješ stečena znanja. S obzirom da smo mali faks, svi smo prijateljski nastrojeni, što se vidi po čestim sportskim i ležernim druženjima. Savršeno okruženje za stvoriti trajna prijateljstva. A kvalitetne su i poslovne prilike nakon diplomiranja. Poslovi u izazovnom i međunarodnom okruženju mogu se naći u velikim tvrtkama poput Plive, članice Teva grupe, INE i Simeca. Navedene tvrtke organizacijom stručnih praksi, a neke i kroz program stipendiranja studenata, redovito doprinose izgradnji nove generacije stručnjaka koji u konačnici mogu postati njihovi zaposlenici. U pronalasku posla pomoći će ti organizirane posjete poslodavcima i sajmovi karijera. Znanost svaki dan postavlja nova pitanja. Upiši FKIT i zajedno krenimo pronalaziti odgovore na njih.